vijestima pogledajte. Otvorenje zdravstvenog centra Zaprešić Sjever. Dugo iščekivani zdravstveni centar Zaprešić Sjever napokon je otvoren. Nakon nešto manje od 2 godine završeni su radovi na zdravstvenom objektu koji bi trebao podići razinu kvalitete zdravstva u čitavoj županiji, ali i rasteretiti postojeći Zaprešićki dom zdravlja. 8,5 milijuna kuna vrijedan je to projekt Županijskog doma zdravlja, ljekarne Zagrebačke županije i Zavoda za javno zdravstvo. Mislim da će ovo biti izuzetna kvaliteta prije svega za građane, za žitelje grada Zaprešića ali i okolnih općina, da ćemo time podići kvalitetu primarne zdravstvene zaštite. Grad je nosilac prava na zemljište i grad je odradio sve što vezano uz komunalnu infrastrukturu. Na neki način to je u jednakim dijelima sufinanciranje Zagrebačke županije, Zavoda za javno zdravstvo, Doma zdravlja Zagrebačke županije i grada. Među ordinacijama i odjelima koji će se smjestiti u novo izgrađenom objektu su uredi za Zavod za javno zdravstvo, ljekarna, pedijatrija, dentalna medicina i ginekologija, a svakako treba istaknuti i kardiološku ordinaciju. Bolesti srca i krvožilnog sustava velik su problem suvremenog društva i vodeći uzrok smrtnosti u svijetu, pa tako ni Hrvatska ne predstavlja izuzetak. Stavit ćemo i ovu funkciju građana Zaprešića kako bismo zapravo ovu bolest koja je najviše raširena u Hrvatskoj u Zaprešiću stavili pod kontrolu i nadam se preventivno djelovali i omogućili dulji i bolji život našim građanima. Župan je posebno istaknuo da je ponosan na ovaj objekt koji se prostire na više od 1000 kvadrata, međutim dodaje da je nezadovoljan odlukom Ministarstva zdravlja. Mreža hitne medicinske pomoći osigurala je županiji svega 30 timova, što nije dostatno s obzirom na broj stanovnika. Zato županija mora izdvajati dodatna sredstva iz vlastitog proračuna. Za razliku od drugih županija koje su puno manje, imaju po površini i po broju stanovnika, imaju svoju opću bolnicu, a Zagrebačka županija nema. Zbog toga onda Zagrebačka županija iz vlastitih sredstava izdvaja dodatna sredstva za hitnu medicinu. Ove godine iz proračuna 3 milijuna kuna. Djelatnici komunalnog poduzeća isprobali su novo vozilo koje odnedavno krasi i vozni park. Riječ je o multifunkcionalnom vozilu koje osim čišćenja cesta i kanti za smeće pomoću sustava na paru uklanja sve od žvakaće guma do grafita i plakata. Inače to se može ukloniti i na druge načine, ali ovo vozilo ne oštećuje površine, a cijeli proces vrlo je kratak. U roku od nekoliko minuta tako je nestao plakat sa stakla, a svega minuta je potrebna da i žvakaća guma nestane s pločnika. Imamo za komoru za pranje kontejnera, kanti itd. I onda ima još nekih nastavaka, recimo za pjeskarenje na vodu i za oštrupavanje cijevi itd. A kako to rješili jednostavno? Pa eto, to mogu radnici poturiti, mislim da nije jako komplicirano. Da. Još jedna od prednosti vozila je i mogućnost čišćenja kanti za smeće koje su često leglo bakterija. Zbog visoke temperature na koju je para zagrijana, brzo uklanja sve uzročnike bolesti. Para je pod pritiskom od 20 bara, što nije ništa strašno. I automatski, čim je para, znači nema toliko vode, ne rade se lokve okolo radi prolaznika. Ovo vozilo znatno će olakšati posao djelatnicima komunalnog poduzeća i skratiti posao, pa ćemo ga vjerojatno često viđati na gradskim prometnicama. Uskoro se bliži proglašenje najljepše uređenih gradova, a kako se Zaprešić nalazi u samom vrhu, ne sumnjamo da će naš grad tamo i ostati. Po svemu sudeći čini se da će žvakaće gume na cestama doslovno ispariti. 16. svibnja s početkom u 18.30 u knjižnici Ante Kovačić u sklopu ciklusa Drugo mišljenje održat će se tribina pod nazivom Alergije. Od 17. do 19. svibnja u Vršilnici u Novim Dvorima održat će se županijska izložba cvijeća. Od 18. do 21. svibnja održat će se otvoreni teniski turnir za djecu do 16 godina. Kupu Bana Josipa Jelačića možete se pridružiti u teniskom centru Zaprešić. 19. svibnja u Velikoj dvorani Pučkog otvorenog učilišta Zaprešić s početkom u 19.30 možete pogledati kazališnu predstavu Postdiplomsko obrazovanje. 19. svibnja u Crkvi Blažene Djevice Marije Kraljice Apostola sa početkom u 20 sati mješoviti pjevački zbor Kulturno-umjetničkog društva Ban Josip Jelačić organizira koncert Banu u čast.
Obavještavaju se poljoprivrednici s područja grada Zaprešića da zahtjeve za dodjelu novčanih poticaja za sjetvu kukuruza u proljetnoj sjetvi 2013. mogu podnijeti Upravnom odjelu za financije i gospodarski razvitak u Zaprešiću, Nova ulica 10, soba broj 1. Zahtjevi će se zaprimati od 8. travnja do 6. svibnja 2013. godine.